Dakle, ospice su evo očito u posljednje vrijeme u Dubrovniku, a i nacionalno jedno od najaktualnijih pitanja. Možete li kazati kakva je situacija u bolnici, koje su se mjere poduzele s obzirom na to kako je dio medicinskog osoblja zapravo obolio i sumnja se još neke osobe koje su se biti u nekom trenutku pojavile u bolnici? Jasno. Dakle, još jedan dan s ospicama. Stanje na odjelu je takvo da od 4 potvrđena slučaja za sada 3 su već otpušteni doma. Uskoro će biti i 4. Imamo 2 nova slučaja koji su tijekom juče i danas zaprimljeni, čija je obrada u tijeku, i kroz ambulantu još jedan slučaj koji bi mogao ukazivati na razvoj morbila. Međuvremenu u bolnici su učinjene određene protoepidemijske mjere, zabranjene su posjete djelatnicima, je dato na znanje da se nose zaštitne maske i radi se screening na procijepljenost, a čak će se to i ubrzati te će se pristupiti procijepljivanju djelatnika, tako da ne bi više bilo oboljelih među djelatnicima opće bolnice Dubrovnik. Međutim, to nije cijeli problem, dakle, ostaje još problem gdje opet apeliram da se procijepe djeca koja su to propustila. Zadnjih 5-6 godina smo naime svjedoci opadanja tog trenda i tako da se podigne taj cijepni obuhvat, postotak njegov, da bi eventualno širenje epidemije bilo spriječeno. Eto. Evo, kazali ste, znači da su jučer došla 2 nova pacijenta za koje se sumnja kako možda imaju ospice. Možete li kazati u kojoj to sad fazi, jel oni imaju, znači njihova situacija odgovara toj kliničkoj slici ospica? Njihova situacija odgovara kliničkoj slici ospica, dakle febrilitet sa pokašljavanjem i razvojem osipa, stabilnom su stanju, hospitalizirani su, izolirani su. Kakva je situacija danas, jer je bilo novih slučajeva? Danas je bio prilično opsežan dan u ambulanti, međutim, osim ospica ima i drugih osipnih bolesti, varičela ili nekakvih alergijskih reakcija, ljudi su možda se malo i previše prepali, tako da dolaze, ali hvala Bogu nisu sve ni ospice. Evo, jedan stručnjak iz Zagreba je danas kazao kako su 4 slučaja u stvari znak epidemije. S druge strane, i ministar zdravlja je kazao kako mjesta za zabrinutost ima. Koje je neko vaše mišljenje? Pa, tu nije jedan stručnjak, tu je vrhunski stručnjak u Hrvatskoj glede ove teme, profesor Tešović iz Klinike za infektivne bolesti Fran Mihaljević. Dakle, mi već idemo ka brojkama manje epidemije. Ta manja epidemija manjeg opsega, ne mora predstavljati nikakvu paniku i uvjetovanje širenje u epidemiju većih razmjera. Ali kad se sad igramo brojkama, već idemo u tom pravcu. Možete li evo kazati, s obzirom da ste liječnik, jeste li dolazili u kontakt sa roditeljima koji nisu cijepili svoju djecu ili jesu? Kakav je zapravo interes za tu temu? Jer vas pitaju, što vas najčešće pitaju? Pa gledajte, sada u ovoj situaciji je porasto interes i koliko vidimo s terena, prilično je povećan taj opseg procijepljenosti, primarna pedijatrija to radi. Tako da, žalosno je samo što se zaostajalo tih nekoliko zadnjih godina, te taj cijepni prosjek prilično na niskim granama u oba dvije županije juga. Tako da, to je jedan faktor rizika za širenje, recimo, i pojavu nekakvih većih epidemijskih situacije, do kojih nadam se neće doći.